U osnovnoj školi Josipa Broza Kumrovec bilo je veselo i zabavno početkom listopada, jer su se učenicima nižih razreda pridružili njihovi djedovi i bake. U suradnji s društvom Naša djeca Kumrovec organizirano je zajedničko druženje u prostorijima škole, pa je tako obilježen Međunarodni dan starih osoba i Dječji tjedan. On je sila, nema šta, kako mi zamuje noga, on potrče samo zna. Njemu pjevam pjesmu ovu, da mu nešto vratim ja, jer on uvijek priču novu za mene nađe prije sna. Da li znate moga djeca, s kojim često šećem ja, njega vole djeca mnoga, s njim je kuća velika sva. Učiteljice su smislile priredbu i pripremile igre u školskoj dvorani. Kao uvod u cijelu priču, učenici su otpjevali pjesmu Moj djed, a nakon toga je sve nazočne pozdravila ravnateljica Maja Preglej. Patronažna sestra Gordana Turjak održala je kratko predavanje o međugeneracijskoj solidarnosti. Napravila je kratak presjek kako su nekad živjeli naši djedovi i bake, a kako mi danas živimo, te ukazala na važnost djedova i baka u odgoju svojih unuka. Ubrzo nakon toga su učenici ponovno preuzeli pozornicu pa su recitirali, glumili, pjevali i čitali svoje uratke o djedovima i bakama. Kad je tako, mogli smo ga posjetiti i bolje će se osjećati. Ideje za 10, super si se sjetio. Trebali smo ga već prije posjetiti, nadam se da će nas tu nepažnje uprosti. Ne brini se, kad nas vidi, bit će presretan, ulepšat ćemo mu dan. A kad već idemo, mogli bismo nešto darovati. Nakon toga iz školske kinodvorane svi su se preselili u sportsku dvoranu gdje su učiteljice pripremile razne igre za sve generacije.